mislim, govorit sada, sada da je bilo bolje smirali taj dan, sigurno bilo bolje. Mi smo stvarno željeli i stvarno smo htjeli igrati utakmicu. Međutim, opet kad je bilo i tu, imamo reći, objektivne okolnosti, možda tako da se ta utakmica nije odigrala na našu žalost. Sami smo uvukli smo se sada u neke dodatne probleme, to moram reći odmah, jer ova utakmica nam je ostala za srijedu. Bili smo se dogovorili, u stvari to se predsjednik konsultirao gore za Cibaliju nedjeljom, međutim to je otpalo iz ne znam kojih razloga, tako da imam utakmicu u subotu sa Cibalijom, znači sutra navečer u 7 sati, gotovi smo u 9, dok dođemo doma zaspijemo, to je jutro, četvrtak nešto se mora odmoriti, petak na put i subota u 3 utakmice, to je znači katastrofa za nas. Ja. Ali opet kažem, mogli bi plakati 50 dana za redom na sve probleme koje imamo i ne smijemo se na njih osvrtati. Moram naći nove motive za sutrašnju utakmicu sa Dinamom, mislim da ne trebam posebno tu motivirati nešto momčad za tu utakmicu, pogotovo se nadam da će nam publika doći, bar kao i u ovom prošlom, u nedjelju u tolikom broju na utakmicu i da će nas podržati i da ćemo zajedno činiti sve da ostvarimo tu pobjedu. Mislim da ne vidim razloga da ćemo nešto mi ili oni mijenjati sada nešto tu, da bi se nešto nekoga iznenadili. Uglavnom svi mi znamo ćemo sagrati ili Krstanović ili Bečera ili neke tu sada će ući u Leku ili Ademi, to su sve stvari koje mislim, nisu toliko bitne. Vjerujem da će oni početi u istom sastavu, isto kao i mi, vjerujem. Mislim da je to, u svakom slučaju, su naše možda trenutno njihove najobjektivnije, najbolje mogućnosti. Puno je derbija prošlo u jednoj zatvorenoj, tvrdoj, borbenoj, rovovskoj utakmici. Nadam se da ova neće biti takva. Nadam se da će Dinamo htjeti ostvariti što bolji rezultat, s obzirom da ima na kvalitetu momčadi koji imaju, da će vjerojatno i oni stremiti ka pobjedi. A mi, opet kažem, igramo kući i sigurno ćemo raditi sve što je našoj moći da pobjedimo. I za nas to je, vamo reći pogotovo u zadnje vrijeme i poslije priprema dobre igre, dobri rezultati. I nema razloga da krenemo u nekom drugom smjeru do ovoga smo do sada igrali. Kad smo gubili na utakmice, mi smo pokušavali napast, pa smo i neke gubili. U zadnje vrijeme napadamo i dobijemo. Nadam se da ćemo to produžiti to dalje. I mislim da je to jednostavno način, pogotovo kad igramo u Splitu, a sad smo igrali tako isto i u Koprivnici, sve utakmice smo igrali, pokušali smo doći što više puta u šansu, što više puta postići gol. I to je naša želja. Sigurno da će tu biti sigurno i propusta, pogotovo, kažem, imamo mladu zadnju liniju koja će prvi put igrati u životu skupa i sigurno će da to nosi dodatne opasnosti. Ali s tim moramo živjeti. Znajući naše navijače, eto, ja sam uzeo dosta ulaznica za svojim dole prijateljima koji će sigurno doći na današnju utakmicu i bilo bi stvarno lipo da se okupe bar u onolikom broju koji je bilo na prošloj utakmici. Nadam se, kažem opet, da će doći još jedan veći broj navijača koji nisu mogli doći sad je vremena i nadam se da ćemo svi zajedno sutra učiniti sve da ne priuštimo i njima to zadovoljstvo, da igramo dobro i da se nadamo pobjedi.